I ćao svima ljudi, dobrodošli na video na mom kanalu ljudi. Danas ću da napravim tutorial kako da napravite sliku za YouTube ili šta god vi želite. Znači, izvinite što mi je drugačiji glas, prehlađen sam. Znači, sve što je potrebno jeste da uđete na trgovinu Play i na trgovini Play kucate Pixel Lab. Uđete ovo prvo, instalirate, ja ću otvoriti. Vidite, ja sam tu pravio sliku. I kad vi uđete ovako će vam prikazati. Vidite ovo ljudi, presazan je ovo kao dvije kocke, kliknete to. I ovdje vi možete iz galerije sliku da pravite bez ičeg sliku kako god. A ja ću da vam pokažem kako da napravite sliku za YouTube. Ovaj je meni najbolji mod. Znači kliknete na taj tekst i ovu kao olovčicu, pa edit tekst. Kucate ovdje ime svog YouTube kanala ili šta vi želite. Moje ime YouTube kanala Bosnian Games HD. Naravno. Evo vidite, možete pomjerati gdje hoćete. Ako hoćete da sačuvate tu sliku u album, samo vidite ove tri tačkice, kliknete to. Export image. I vidite ovo format. Morate staviti da je PNG. Quality to ako hoćete. I save to gallery. Eto kada sačuvam se slika u galeriju, idete u album i evo je slika. Znači vidite, pravo je dobra slika. Kao što možete vidite. I ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se nekom sljedećem. Lajkajte video, šerujte i subscribeujte se na moj kanal ako već niste. Ćao!